Ovo su snimke Bosanske Posavine. Oraš je odžak i Domaljevac pod vodom. Iza Posavljaka je 20 neprospavanih noći. Trebalo je braniti ljude, životinje i imovinu. Ovi kadrovi svjedoče o snazi vode. Nije poštedjela ništa. Katica još pamti trenutak kada su je naredili da napusti dom. U nekoliko je minuta izjurila iz kuće. Svi su morali otići. Jednostavno evakuacija je bila naređena da se svi isale, da odemo i svi smo morali otići tu na nasipu. Smo bili, životinje su tu isto, spasite na nasipu. U njezinoj se kući voda povukla i otkrila silnu štetu. Vidovice su teško stradale u nedavnom ratu, a sada su ih poplove ponovo vratile na početak. Jednostavno to je sve vadimo van, da može se prati zidovi, da vlaga može izlaziti, ne znam, vrata, skidamo sav namještaj, sve se baca. Dejan je danima branio Orašje, punio je vreće s pjeskom i gradio kilometre nasipa. Taj neki adrenalin i to nešto, neko stanje u koje upadneš, ti da neku snagu i samo radiš i onda kad baš ono padneš sa nogu, onda malo odmoriš sat vremena i nastavak dalje. Dejan je frontman, kako kaže, dvodržavnog rock sastava Šeitans. Jedan je dio benda branio Orašje, a ostatak koji živi u Županji s vodom se borio s druge strane Save. U tako tim nekim teškim trenucima proradi taj čuveni bosanski humor. Mnogo toga je bilo, ne bi sad mogu nešto posebno da izdvojim. Možda je dosta toga nije ni za kameru, ni za medije, ali evo, sigurno je bilo, vjerojatno će neki pisani trag ostati i o tome. Poplavljeno je oko 80% Posavske županije. Šteta se procjenjuje na više od 1 milijardu kuna, a godišnji proračun cijele poplavljene županije je čak 10 puta manji. I do kuda mi je bila voda? Bila nam je voda do pod prozor, to gdje cijela ovi dojni radni sto. Ode kuhini, cijeli špored, sve, eto tu je sve, što god smo imali dole, tu je sve uništito. To mi je drugi rat bio, onaj prvi, ovaj drugi. Mama, bolest sam, ostao sam živ, sve najglavniji. Šima iz Švicarske promatrao prirodnu katastrofu koja je pogodila Balkan, ali svoju težinu situacije shvatio tek kada je zakoračio u svoje dvorište. Katastrofa koju sami vidite. Što točno? Pa eto svašta. Pocrkale svinje, katastrofa, velika voda, recimo ušao sam tu kad je bilo i u dvorištu vode možda neki 80 cenata, eto, hvala Bogu, povuklo se. I sad ponovo sve iz početka? Sad ponovo sve iz početka, čisti peri, što se može priprav, što ne može baciti, sad ćemo drugo. Je to teško jako? Dobro, ja što je, to je podrazumijeva se. Džaba je reći da nije teško, vidi to svako. Ovo je dječji vrtić u Domaljevcu. Poplavila ga je rijeka Bosna koja je udaljena 10 km zračne udaljenosti odavdje i dalje je prepun vode u kojoj plivaju dječje igračke. Domaljevac je mjesto pod vodom. Potopljeno je 95% kuća. U zraku se osjeća nepodnošljiv smrad. Svi strahuju od zaraznih bolesti i prisjećaju se dana kada su pred vodom spašavali živu glavu. Bilo je tu niz situacija tijekom noćnog spašavanja gdje smo vadili naše sugrađane iz vode koji su plivali i bili zarobljeni u toj vodenoj bujici, ali evo, hvala Bogu, sve se izdržalo. Puno je toga bilo teškog i dolazi još toga teškog, ali nadam se da će ovaj narod smoći snage i izdržati cijelu ovu situaciju. Ovo je donedavno bio dom zdravlja. U bijegu od vodene bujice nije se moglo ništa spasiti. Zubarski stolci, laboratorije, ordinacije, sve je uništeno. Na suhom su ostali tek zdravstveni kartoni. Svakom je teško kad vidi svoju kuću kako plavi, a evo ja sam imao priliku tu, pa kad dođemo u ovaj, ne znam, tu pored dječjeg vrtića gdje se sad nalazimo, sad me žalosno provjeriti kroz ove prozore i vidjeti svu tu dječju opremu i igračke koje plivaju. Lokalne su se vlasti godinama borile za ovaj vrtić. Funkcionirao je tek nešto više od godinu dana, a sada će još dugo ostati zaključan. U Bosni i Hercegovini u poplavama je ugroženo oko 1 milijun ljudi. Brojna sela i gradovi u svijet su poslali snimke poput ovih. Ne znamo što bi se to moralo dogoditi da Bosanci izgube nadu. Nemate vode koja može potopiti njihov humor. Smiju se i prepričavaju anegdote s poplavljenih područja. Ne žele priznati koliko im je teško. Mi smo se vratili na suho, a oni su ostali u vodi, već pomalo zaboravljeni od svih.